Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Izuzetno mi je zadovoljstvo u našem zagrebačkom studiju pozdrati poznatog pravaškog političara iz Splita, gospodina Luku Podruga. Gospode Podrug, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, hvala na pozivu u ovu kultnu emisiju koja je jedna od rijetkih, koja svijetli u ovom, nažalost, hrvatskom medijskom mraku. Pozdrav svim Hrvaticama i Hrvatima u Hrvatskom i diljem Hrvatske iz hrvatskog Splita. Eto, dragi gledatelji, u Splitu je proteklih nekoliko dana i proveo najpopularniji hrvatski ministar kulture, dr. Zlatko Hasanbegović. Zbog medijskog reketa kojem je izložen već neko vrijeme, velike, takozvane velike televizije, komercijalne, ne prate rad doktora Zlatka Hasanbegovića, nema ga u anketama o popularnosti, iako sve ono što su Splićani imali prilike vidjeti proteklih dana govori da je riječ o najpopularnijem ministru hrvatske vlade. On je mimo protokola na osobno inzistiranje u nazočnosti više stotina splitskih Hrvata, ratnih veterana i članova njihovih obitelji položio na Splitu 3 i vijenac za pale pripadnike legendarne 9. bojne HOS-a, vitez Rafael Boban. Pogledajmo sada kako je to izgledalo jučer u Splitu. U nazočnosti više stotina splitskih Hrvata, ratnih veterana i članova njihovih obitelji, ministar kulture dr. Zlatko Hasanbegović jučer je ispred spomenika palim pripadnicima HOS-a na Splitu 3 položio vijenac. Htio sam odati počast svim vitezovima, dragovoljcima HOS-a koji su kao i svi ostali branitelji ginuli u obrani državne neovisnosti, isticali su se posebno svojim junaštvom, čestitošću i nacionalnim fanatizmom i, kao što sam ovdje rekao, neka budu uzor našoj djeci. Iz pouzdanih izvora Bujica doznaje da je vijenac za 49. pripadnika 9. bojne HOS-a vitez Rafael Boban Hasanbegović položio mimo protokola na osobno inzistiranje i u dogovoru s ratnim zapovjednikom legendarne postrojbe Markom Skejom. Čast nam je da je ministar kulture došao pokloniti se poginulim pripadnicima 9. bojne HOS-a, došao je se ujedno i pokloniti i obiteljima poginulih branitelja HOS-a. Za razliku od SDP-ovog zloglasnog ministra Ostoje Rankovića, koji je maskiranim milicajcima naredio da pod okriljem mraka oskrnave spomenik poginulim herojima, Hasanbegović se HOS-ovcima poklonio na dostojanstven način. Doživio je prave ovacije. Pozdravljali su ga brojni građani, ali i prekaljeni ratnici koji su na svečani događaj poveli cijele obitelji. Dok je ovih ljudi ovdje živih, dok je njihove djece, oni su jamstvo da ovaj spomenik niko i nikada neće moći ugroziti. Ovo je prkos spomenik koji govori o istini, a istina će nas sve osloboditi, istinu treba prihvatiti. Tijekom boravka u Splitu, najpopularniji ministar hrvatske vlade odao je počast svim poginulim hrvatskim braniteljima kod središnjeg križa na Lovrincu, a nije zaboravio niti pale Bošnjake u Domovinskom ratu. Posebice mi je bilo stalo položiti vijenac i odat počast baš pred ovim ovdje spomenikom koji je izazivao brojne kontroverze kod onih koji nisu poštovali, nažalost još uvijek ne poštuju žrtvu hrvatskih branitelja i koji su napadima na sve one koji su zaslužni za ovaj spomenik još jednom ponižavali sve poginule u obrani domovine, posebice poginule dragovoljce HOS-a i članovi njihovih obitelji. Iako je višednevni posjet ministra Hasanbegovića Splitu bio društveni događaj prve kategorije, kamere nekih nacionalnih televizija ignorirale su ga. Dobro upućeni to smatraju posljedicom medijskog reketa koji antihrvatske udruge, umrežene s velikim dijelom medija, već mjesecima provode nad najpopularnijim hrvatskim ministrom.
istina oslobađa. Što je, gospodine Podrug, prava istina o spomeniku HOS-a u Splitu? Recite sad, evo, pred cijelom nacijom, gledaju nas i u iseljeništvu i u Herceg Bosni, tko je oskrnavio spomenik HOS-ovcima, tko je pljunulo na tih gotovo 50 ljudi i 50 hrvatskih obitelji? Prije svega, stvarno mi je bila čast jučer biti nazočan jednom činu kad hrvatski ministar, u doslovnom smislu riječi, hrvatski ministar se poklanja najboljim ratnicima i kaže da, baš sam se želio ovdje pred ovim spomenikom prkosa, tako ranjenim spomenikom sa onim isklesanim i razbijenim pozdravom za dom spremni pod kojim su poginuli hrvatski branitelji, pokloniti i stavi vijenac. To je, vidite, osnovna razlika između one vlasti od prije godinu dana i one sada. Onaj zloglasnik kojega vi zovete, kako ga i ja dobro zovem, Ostoja Ranković, zloglasni Ostoja Ranković, ministar policije ili milicije, je zapovjedio i poslao jednu posebnu postrojbu koja je maskirana kao zadnji zločinci su došli maskirani pod zaštitom drugih sruši spomenik hrvatskim braniteljima. Ja sam to kazao više puta, očekivao sam i ja i svi branitelji, ne samo HOS-ovci, i očekujemo i danas i ovdje s ovog mjesta javno prozivan novog ministra policije, da napokon obznani imena tih ljudi, da ih odstrani iz policije i da se pokrene kazneni postupak za to jedno zlodjelo i protiv nalogodavca Ostoje Rankovića i protiv onih koji su to izveli. Jer rušiti spomenike, u povijesti su oskrnavit one koji su stvarali hrvatsku državu, hrvatske branitelje, najbolje hrvatske sinove, mogli raditi, do sad su to radili samo četnici, a ovdje radi javnosti. Nisu napravili nikakvi antifašisti ili nekakve marginalne skupine, nego je to tada napravila tadašnja zločinačka ova prošla vlast. I ovo je u stvari poziv, ako hoćete, sasvim otvoreni poziv. Ne samo ministru policije, nego i Brkiću i Karamarku, i Petrovu, i mom prijatelju Miru Bulju, i svima koji danas obnašaju hrvatsku vlast, da napokon naprave ono za što su izabrani. Mi svaki put domoljub idemo na izbore, izaberemo svoje predstavnike s namjerom da uzmu vlast i da provedu ono za što su oni bolji od njih živote dali. Ali se stalno događa kad mi već nekoliko garnitura tako izaberemo na vlast, oni se počnu ponašati kao da se vlast nije promijenila. Dobro, zašto oni ne mogu ono što i Hasanbegović? Ja očekujem sve njih, i premijera, i predsjednicu, i Karamarka, i Brkića, i Petrova, i Bulja, sve i sa redom nabrajan, da se poklone ovom spomeniku i da isto tako omoguće da taj spomenik bude napravljen u cijelosti. Mi ga uvijek možemo napraviti. Dobro, ipak ja ću tu sad, i nije nikakva tajna i čast mi je, braniti Tomislava Karamarka, jer da su provedene promjene u policiji na način da Most nije štitio kadar Ostoje Rankovića, ja sam siguran zašto bi Karamarko bio protiv toga da se zločinci koji su oskrnavili spomenik HOS-u izvedu pored lice pravde. Vidite, ja ću sad ovdje govoriti kao pravaš. Dio sam domoljubne opcije i ja i svi moji prijatelji, posebno pravaši, HOS-ovci, smo svojim glasom, angažiranjem i svim svojim, ono što kaže, dušom i tijelom učinili da smijenimo onu zločinačku antihrvatsku vlast koju je personificira ne samo Ostoja Ranković, nego i mnogi drugi i bolji i gori od njega. Ali nikome više ne želimo davati kredit, bez obzira kako sam on zvao, da ne preuzme stvar u svoje ruke. Mene uopće ne zanima i mislim što više da je skandalozno s njihove strane da se i Most i HDZ konstantno u javnosti svađaju, imaju se zatvoriti, preuzeti vlast, preuzeli su vlast i mi ih već pitamo za rezultate. Ja ih pitam i za rezultate televizije koji vi s pravom postavljate pitanje. Zašto hrvatska nacionalna televizija za koju mi plaćamo pretplatu ne prati hrvatskog ministra? Dobro, HTV je pratio, ali nisu pratile neke komercijalne. Ne, ovaj detalj. Dobro, ovo nisu. Da. Ovo nisu, prate to je ono istina. Što im odgovara. Dajte mi recite, gospodine Podrug, krije li se možda zec koji je iscrtao svastiku na Splitskom poljudu u istom grmu sa ekipom koja je oskrnavila spomenik 9. Bojnoj? Jednom je neko prije mene kazao da u Hrvatskoj treba donijeti zakon protiv zaborava. Hrvati su nevjerojatno naivan narod i
I mi zaista živimo u zemlji čudesa. Ja sam vas podsjeća na operaciju Labrador 90. godina, kad su Kosovci dobro strukturirani i postavljeni na ključne funkcije, minirali židovsko groblje, proglašavali Hrvatsku fašističkom zemljom i slično. Isti, apsolutno isti rukopis je svastike na Poljudu, koja je zasigurno, bez ikakve dvojbe, organizirana u vrhu SDP-a zajedno sa Josipovićem, Milanovićem, proizveo je Ranko Kostojić sa tadašnjom orjunaškom upravom Hajduka i jednim dijelom orjunaša koji su tada bili, čini mi se da su otišli, veselim se tome da Hajduk dolazi u hrvatske ruke i da će zajedno s Dinamom činiti taj zajednički hrvatski zajedništvo i u sportu i u svakom drugom pogledu. Slično vam se događa, bit će sigurno pitanja, jer znam da su to pitali ministra i vezano za Loru i slično. Taj kosovski rukopis koji mi cijelo vrijeme podcijenimo, gdje oni tako bezočno lažu, ubace se sa nekakvim dezinformacijama. Gledajte, kad smo kod svastike, ja sam pravaš, hrvatski nacionalist, da piše za dom spremni da je hrvatski grb, pa čak i slovo U, ja bih kazao da to je napravio neki hrvatski nacionalist. Ja još nisam našao Hrvata koji nacrta svastiku. Što svastika znači Hrvatima? Ništa. To je čista labradorska, kosovska provokacija koja je napravljena na način da je nije mogao napraviti jedan pojedinac, napravio je sustav, tamo ima toliko kamera da se to može i mora. Pa ja moram ponoviti, evo ovo što ja govorim, danas govori hrvatska predsjednica. Ali ja pitam i predsjednicu i premijera, zašto tolerirate one koji opstruiraju istragu? Ne samo u policiju, nego u državno odvjetništvo koje je u Hrvatskoj i dalje državno tužiteljstvo. I interesantno, državno odvjetništvo, to jest javno tužiteljstvo, povisuje kaznu Josipu Šimuniću, policija raspiše nagradu za one koji bi doveli do informacija o počiniteljima svastike, međutim, o tome više nitko ne govori, ali Šimunića se i dalje proganja, povisuje mu se kazna. Tomislav Merčep je osuđen na jedan sramotni način nakon 4 godine progona teško bolesnog heroja. Ispada da zapravo opet HDZ-u možda netko podvaljuje, jer tako je i Đuro Brodarac umro u zatvoru, zato jer naprosto nema kontrole nad pravosuđem. Oni će reći, niti ne smije biti, ali činjenica je da UDBA kontrola veliki dio pravosuđa u Hrvatskoj. Mi smo ili naivni ili prevareni. Domoljubi nikad ne znaju napraviti ono što lijevi naprave. Ono što domoljubi govore, to ljevičari naprave. Oni kad dobiju vlast, onda je preuzmu. Hrvatska opcija od 90. ću se osuditi reći, od 90. ne samo na ovim zadnjim izborima, nikad ne preuzima vlast. Jedan od razloga zašto sam ja i moja Hrvatska čista stranka prava dala apsolutnu podršku i Kolindi i domoljubnoj opciji je bio što smo bili uvjereni da smo sad sazreli i da smo toga svjesni i da ćemo vlast preuzeti. Da smo vlast preuzeli. Onda se ne bi dogodilo ovo ruganje da danas, kad je domoljubna opcija na vlasti, kad jedan ministar pokazuje kako se može, a ja pitam druge, zašto se i oni tako ne ponašaju svaku u svom resoru. Ja sam pitan i ministra pravosuđa, ako hoćete, i ne samo ministra policije, pitan i one koji određuju i postavljaju državne odvjetnike, ja ih zovem državne tužitelje, to sve odraju da bivši tužitelji iz bivšeg sustava. Kako je moguće da danas, u vrijeme ovog zločinačkog režima prošlog, Đo Šimunić na zgražanje svih nas dobije 5000 kuna kazne, zašto? Zato što je kazao za dom. Što niči, nijednim zakonom nije kažnjivo. Evo, ja ću radi toga vašeg suca vrlog, ako treba još 500 puta izgovoriti za dom spremni, a ne samo za dom. A njemu sada, kad je domoljubna opcija na vlasti, a nijedan sud do sad nije donio osuđujuću presudu, sve prekršajne prijave tih milicajaca u policiji su završavale objašnjenjem suda da to nije kažnjivo nijednim zakonom, on sad bude osuđen na trostruku kaznu. Ništa to Joe ne znači, ja ga ovim putem još jednom pozdravljam, znate, on je onako duhovito kazao, nisam 3 puta pozdravio, nego sam 4 puta pozdravio. Ali je činjenica... Znači još 5000 kuna, ali je evo ja ću dati. Da, ali je činjenica da Tomislavu Merčepu donose prvostupanjsku presudu u kojem izmišljaju, ja sam pravnik, izmišljaju konstrukciju da on nije stvarni, nije formalni, ali on stvarni. Oni znaju da je on. Ja sam imao takvu presudu u bivšoj Jugoslaviji, imao sam strašne prijatelje, mi smo suđeni za verbalni delikt, svi moji prijatelji su svjedočili za mene, a sud je ovako razmišljao, zaključio.
Obzirom da je on među njima akademski obrazovan, razmišlja dublje, šire, time pogrešnije, mi smatramo da je on učinio kazneno djelo. Onda sam u svojoj žalbi napisao, vidite, ja sam ponosan što ne razmišljam plitko i usko, onda bi bio pravi čovjek, drugi komunist, ja razmišljam široko i duboko, time razmišljam pogrešno. Ali smo mislili da je to vrijeme prošlo. Na temelju takvih konstrukcija je Merčev danas zatvoren. Ja se uzdan. Ja se iskreno uzdam da će Domoljubna koalicija preuzeti vlast. Ako je ne može preuzeti, onda je bolje da ide na nove izbore, jer ovako će samo preuzeti odgovornost. Ako ostavi u tužiteljstvu, u Vrhovnom sudu iste ljude, ja moram reći kao pravnik jednu stvar koja je vezana za hrvatske branitelje i s druge strane za četnike. Nema četnika koji je zlo i zločine napravio u Hrvatskoj državi kojeg Vrhovni sud Hrvatske nije sposoban osloboditi. Nema hrvatskog branitelja kojeg on neće suditi 1, 2, 3, 5, 10, 15 puta od Norca, Glavaša, Merčepa i slično, sve ne doga ne osudi. Ne daju Norcu ni raditi. Sve sad, doga ne osudi. Sad ste me povukli za jezik. Dajte režija da vidimo kako banda jugoslavenska ne da hrvatskom heroju niti da radi posao. Nakon što je odslužio nepravednu kaznu. Pogledajte ovo. Znači, nazivaju ga ratnim zločincem u hrvatskoj državi i ne daju mu da radi biznis, da živi, da prehranjuje svoju familiju. S druge strane, naravno, ti isti zlotvori omalovažavaju, vrijeđaju hrvatske vjernike, hrvatske svece, izruguju se vjeri, šire mržnju, a regulatorsko tijelo ih podržava u tome i kaže... Vidite. Hrvati, slobodno, vrijeđajte Hrvate u Hrvatskoj, zapravo ne Hrvati, nego Jugoslaveni. Vrijeđajte Hrvate u Hrvatskoj, to je dopušteno, to se smije. To je ona crta koju ste vi na početku pokazali kad ste pitali postoji li rukopis. Postoji rukopis, taj isti kosovski, udbaški, komunistički rukopis. Dobrica Ćosić, jedan od srpskih ideologa, je, parafrazirat ću ga da ne budem doslovan, kazao, mi Srbi lažemo beskrajno, bezočno i uvjerljivo lažemo. Mi tu laž podcijenimo. I onda, gledajte, taj indeks, to obavještajno podzemlje u koje vode osuđeni kriminalci, vrijeđa osjećaje, ne samo ovdje da vrijeđa Norca, vrijeđa osjećaje 90% hrvatskih građana koji su katolici, a onda... Vijeće koje zabranjuje jednu televiziju kad se ukaže na četnike, to isto vijeće koje, čija je predsjednica, ako me sjećanje dobro sjeća, čak dala ostavku, i dalje stoji. I ja sad postavljam pitanje zašto ona stoji. Evo, pitan Andriju Mikulića, koji, ako me sjećanje dobro služi, je predsjednik toga vijeća, saborskog odbora, HDZ-ovac je. Zašto to nije na dnevnom redu? Zašto to vijeće i dalje postoji? Zašto nije promijenjeno? Zašto procedura nije provedena? Zašto se s nama rugaju i sada doslovno nam se rugaju i kažu da nema mržnje tamo gdje je ono mržnja se mjeri u tonama, iz njih izvire mržnja. A s druge strane, mi smo uvodno ovdje, ja ne znam ko je sve od naših gledao uvodni prilog Thompsonova pjesma, koja mi kad pjevamo od ljubavi, Marko kad pjeva o ljubavi, mi kad govorimo istinu, mi za istinu stradavali smo onda, stradavamo i danas. Oni kad mrze, proglašava se da oni šire vidike slobode. U tom zaglupljujućem medijskom prostoru je napokon, mene uopće ne smeta drukčije mišljenje i neka na privatnim razinama radi što god hoće. Ali ja tražim od ljudi kojim sam ja kao građanin, koji su moji prijatelji, koji su HOS-ovci, branitelji, obitelji poginulih, izbjeglice, sirotinja, intelektualci, radnici, dali glas da napokon, shodno našem glasu, se počnu ponašati, da ne naprave ono što jednom napravio Ivo Sanader. Ivo Sanader je dobio na Splitskoj rivi u ime nas, branitelja, glas da bi kasnije provodio politiku potpuno drukčiju. On je izmislio, ako baš hoćete, on, ne samo on kao personifikacija, nego tadašnji HDZ koji je provodio takozvanu detuđmanizaciju, koja je u stvari bila dehrvatizacija, sve ove puste takozvane nevladine udruge, koje su sve odreda vladine, špijunske, vanjske udruge, koje samo služe, dobivaju ogromne novce, a služe samo za blaćanje hrvatske države. Ja vjerujem, iskreno bio bi zgrožen ako idemo tim smjerom, bez obzira da li je Most u pitanju, HDZ u pitanju, da li je to Petrov, da li je to Sanade, Karamarko ili bilo ko drugi.
ako misle u bilo kojem smislu i tim smjerom, puno je bolje već danas raspustiti Sabor i ići na nove izbore, jer takvu prevaru mislim da hrvatski narod više nikome neće oprostiti. Ali ima ona svjetla točka, ima svjetla točka. I sad, dragi gledatelji, pogledajte vi briljantne izjave. Čitali ste je na portalima kako je, eto, to je izjava tjedna. Doktor Hasanbegović u Splitu kaže jednoj provokatorici: pitajte žrtve Josipa Broza Tita kako se osjećaju na Trgu maršala Tita. Ali nije to bitno. Bitno je način na koji je on to izveo. I pogledajte sad to. Evo, slijedi snimka naših dragih prijatelja, kolega sa televizije Jadran. Ako nema više pitanja... Kako planirate izgradnju spomenika 72? Pa svim časnim postrojbe Hrvatske vojske, među ostalima i 72. bojna, su zaslužile svoj odgovarajući dostojanstveni spomenik u Splitu. To je obveza ne samo grada Splita, nego i nacionalna obveza Hrvatske države, i sa zadovoljstvom sam čuo. Pravna presuda koja je za 300 pripadnika te iste bojne donesena od Hrvatske. Radi se o pojedincima, dakle, ne gradi se spomenik kako vi kažete, pravomoćno presuđenim pojedincima, nego 72. bojni. Kako su li žrtve zaslužile spomenik uopće? O tome i o samim događajima i okolnostima u Lori trebaju dati pravo rijek, među ostalim i povjesničarima, i mislim da se s time u proteklih godina manipuliralo u politikanske razloze kako bi se ekscesne situacije iskoristile za blaćenje Domovinskog rata i kako bi zasjenili ono što je temeljna činjenica da se vodio pravedan obrambeni domovinski rat, u kojem je ovaj kraj i cijela južna Hrvatska možda dala i najveći obol. Zahvaljujem svima. Da li ste prevodili žrtvama? Prevodili ocjeni kao povijest? Evo, gotovo je. Hvala vam lijepo svima. Sad je intervju. Pitajte žrtve Josipa Broza Tita kako se osjećaju kada žive na Trgu maršala Tita. To nije bilo naše pitanje. Pa ja vama to pitanje postavljam. Ministre, čestitam. Vi ste moj najdraži ministar, a ja sam inače vijećnica u Gradskom vijeću. Pitajte žrtve Josipa Broza Tita kako se osjećaju kada žive na Trgu maršala Tita. I ja se sad opet neću izbeljit, nego... A vi, provokatori, samo dalje provocirajte. Naš ministar zna kako se odgovara na provokacije. Molim komentar, gospodine Podrug. Ovako govori hrvatski ministar. Radi njegovog posjeta u Splitu ja moram priznati da ću makar 30% smanjiti kritiku koju sam mislio na ovu vlast i razočaranje načinom kako se ponaša, jer ima primjera kako i ja se uzdam da će iza ove emisije i drugi hrvatski ministri se ovako počet ponašati. Ono pa dobro, što me ispunjava... Nije ni Miro Kovač loš, da, nemojte. Okay. Ono što me ispunjava tugom je činjenica kad dođem iz Splita poslije ovakvog ministra, nakon spomenika 9. bojne HOS-a, upravo taj dan smo mi izglasali spomenik 72. bojni, jasan, kao vijećnik zbog nekih mudrijaša koji sebe zovu da su pametni u gradskom vijeću, a mrze sve hrvatsko, pa su htjeli po svaku cijenu spriječiti postavljanje tog spomenika, stavio amandman koji je prihvatio gradonačelnik, jer su ti momci toliko skromni da su rekli: dajte nam pravo na spomenik, mi ćemo ga sami financirati. Onda za kapric njima smo izglasali da grad sve to plati. Osim toga, pazite, 72. bojna vojne policije, imam čast poznavati mnoge od njih, to je jedna od elitnih postrojbi hrvatske vojske. Svakako, ali bi se ja nastavio na ono drugo. Iza toga je tuga doći u Zagreb i vidjeti da najljepši hrvatski trg nosi ime jednog od najvećih zločinaca u povijesti tog polupismenog bravara
Josipa Broza, kojem niko ne zna ni kad se rodio, ni koje, ni što je, za koji dan će sada biti opet bal vampira sa zvijezdama, petokrakama, jugoslavenskim zastavama, šumadijskim kolima. Pa pitan ove ministre, ove suce, ove koje bi progonili crven, bijel, plav, križić u crkvi, za dom spremni, slično, gdje će biti za koji dan kad u Kumrovcu ponovo bude bal vampira. Što više, ne želim vječito biti gubitnik. Ja ovdje još jednom pozivam sada hrvatsku vlast da kazne sve te koji budu pronosili tu zločinačku ideju za koji dan u Kumrovcu. Ali dopustite, pošto je Lovra vrlo osjetljivo pitanje. Ja vas molim, imamo obvezu prema tim ljudima. Naime, oni čak reketare obitelji tih ljudi koji su nepravedno bili u zatvoru, stavljaju im ovrhe, uzimaju im novac. A pazite, kada sam gledao onaj paraobavještajni uradak Nenada Puhovskog, onaj dokumentarac, onu veliku propagandnu laž protiv Hrvatske, gledam ja odakle je koji zatvorenik u toj Lori. Pa vidiš Trebinje, Bijeljina, pa neki iz Crne Gore, drugi iz Srbije. Pa što su oni radili u Hrvatskoj? Kako su oni zarobljeni u Hrvatskoj? Pošto su oni došli u Hrvatsku? Poštovani gospodine Velimire, radi vas, a više radi hrvatske javnosti, ako dopustite, o Lori znam sve. Bio sam časnik Hrvatske vojske. U trenutku kad sam radio u vojnoj sigurnosnoj službi, Mladen Bajić je bio jedan mali potrčko u vojnom sudu i tužiteljstvu. I Lora je takva jedna monstruozna konstrukcija, kosovska monstruozna konstrukcija koja je izvedena iz vrha Srpske obavještajne službe sa svojim suradnicima u hrvatskim medijima i hrvatskim sudovima i hrvatskim tužiteljstvima. U Lori se stvorila slika, se radi o konclogoru. Ja se uopće ne bi čudio kako braća naša draga Srbi kažu prije par dana, njihov sadašnji četnik predsjednik kaže da je u Jasenovcu ubijeno 700.000 ljudi, a mi minutu iza toga naša vlast kaže da će podržati takvu četničku Srbiju ulasku u Evropsku uniju. Mi vječito igramo tu obranu i podcjenjujemo tu razinu njihovi laži. Tako je Lora, za ljude koji ne znaju što je Lora, u Splitu vjerojatno logor, i nama su takva pisali pisma sada da je to jedan konc logor u kojem mislim da je između 500 i 100 i 600 tisuća Srba. Drugi logor iza Jasenovca je Lora. U Lori nije bio nikakav logor, u Lori nije bilo nikakvo mučilište, u Lori je bio pritvor u kojem su bili ti zarobljeni četnici zajedno sa hrvatskim vojnicima. A zamislite ovu situaciju. Kosovac, trener tjelesnoga, fizički spreman, udari stražara i pobjegne. U bježanju ga stražari ubiju. Da danas u miru, sada i ovog časa dok mi ovdje pričamo, u bilo kojem zatvoru na svijetu, u bilo kojem zatvoru u Hrvatskoj, bilo koji zatvorenik, ne daj Bože hrvatski branitelj, udari stražara i počne bježati. Onaj stražar koji bi ga ubio bi bio primljen i pohvaljen od ministra unutarnjih poslova i svi da radi svoj posao. To je sve što se u Lori dogodilo. Lora je jedna monstruozna laž. Na toj laži, na krvi tih momaka, Mladen Bajić je napravio karijeru. Znači, Mladen Bajić i njegove kolege su dali nalog policiji da pritvori Srbe osumnjičene za ratni zločin. Da bi za nekoliko godina taj isti Mladen Bajić i te iste njegove kolege optuživale vojne policajce da su oni civile neovlašteno zatvarali u Lori. A postoje u spisu, u predmetu sada, sa potpisom Mladena Bajića i njegovih kolega, nalozi koje su policajci samo izvršavali. Lora i suđenje u Lori, koje se ponavlja 15 puta, gdje je puno mojih prijatelja koje ja sve odreda pozdravljam, recimo Emilija Bungura kojeg istrpljuju tako doludila na jedan nečovječan način, kršeći sve norme, sve zakone, je sramota hrvatskog pravosuđa i hrvatske države. Ja pozivam sadašnjeg ministra pravosuđa, ja još jednom pozivam i Petrova i Karamarka i Oreškovića i predsjednicu države, da u hrvatskoj državi napokon počnu primjenjivati zakone, a ne ovakva iživljavanja nad hrvatskim braniteljima. I nakon svega toga se od tih ljudi ovrhama traži da plate ratnu štetu za nešto što je sramotno. To su a tako, dajte reste koliko to su ratne štete je Srbija isplatila Hrvatskoj? Ništa, zašto bi se... I sad ovi koji su došli iz Srbije ovdje, iz Crne Gore, iz Trebinja, ja nisam znao da će oni dobivaju novac. Proste, ja nisam znao da će imati priliku ovako detaljno govoriti u Lori. Možete, koliko hovore, slobodna emisija. Pa ću sad još jednom ponoviti onu načelnu izjavu koju sam prethodno kazao. Ne postoji u Hrvatskoj četnik kojega Vrhovni sud Hrvatske nije sposoban osloboditi.
Ne postoji u Hrvatskoj toliko nevini hrvatski branitelj kojim on neće nakon 5, 10, 15, 50 ponovljenih suđenja naći načina da ga zatvore. Ja sam studirao pravo, studenti prava na prvoj godini uče naši vrli profesori u Zagrebu, Splitu i Osijeku. Kad neko učini više kaznenih djela, onda se ta kaznena djela objedinu. To je Ivo Sanader uveo prema Branimiru Glavašu, pa su kasnije to primijenili na njega. To su uveli Norcu, pa su ovima u Lori. Jedno suđenje, drugo suđenje, treće suđenje. To sad rade Zdravku Mamiću. Mislim, to je moderno. Kad nemate ništa, onda izmišljate 50 suđenja, iscrpljujete, uništavate ljude, njihove živote, obitelj, biznis, posao, zdravlje i sve drugo. I to je hrvatsko pravo. Ja vjerujem da je to vrijeme prošlo, a reću jednu bogohulnu rečenicu za koju će se začuditi mnogi koji mene poznaju. Ja sam ko mlad čovjek uhićen 84. u Nišu pod optužbom da sam, što sam malo prije kazao, razmišljao dublje i šire, time pogrešnije, ali je tadašnji jugoslavenski zakon u toj državi koju sam prezirao, rušio svim sredstvima, omogućavao maksimalno 3 mjeseca pritvora, optužnica ili vas pusti ili vas optuži i gotovo. Danas vi možete svakoga hrvatskog branitelja, svakog nepodobnog Hrvata, mene, vas, kojim se nekome ne sviđa, zatvoriti, držati 3 godine, postupak se proglasi tajni, niko ne zna o čemu se radi. Nakon 3 godine, ako vas slučajno oslobodu, to je zato, kažu, što je onaj sudac korumpiran, jer sudac nije želio izvršiti nekakvu političku nalog i presudu. To je znači diktatura državnog odvjetništva. To je, i ako da. Išta u Hrvatskoj treba napraviti tu, kad smo na ovu temu otvorili, onda u hrvatskom pravosuđu treba uvesti odgovornost prema policajcima, sudcima i tužiteljima zbog zlouporaba ovlasti. Dok toga nema, vas može na izmišljena kaznena djela, a posebno hrvatske branitelje, posebno nas domoljube koje ne vole, na izmišljena kaznena djela neko zatvor držati 3 godine i bez ikakvog obrazloženja i bez ikakve sankcije praktički vam uništiti život, obitelj, egzistenciju i zdravlje. Znači u Hrvatski ovo je poziv otvoreni sadašnjoj vlasti u reformi pravosuđa, uvedite odgovornost prema policajcima, tužiteljima ili bolje reći javnim tužiteljima, ne državnim odvjetnicima i sucima zbog zlouporaba položaja. Idemo sad na reklame. Porta Nova vas vodi na more. Osvojite 7 dana ljetovanja za 4 osobe i 1000 kuna džeparca za shopping u Porta Novi. Uz svaki račun iz Porta Nove na infopultu preuzmite kupon za sudjelovanje u nagradnoj igri i provedite nezaboravno ljeto na sunčanom Hvaru. Vaša Porta Nova. Odbio se srušiti. Spomen na zajedništvo u prošlosti i simbol zajedništva u budućnosti. Vukovar za Hrvatsku, Hrvatska za Vukovar. Sudjelujte u izgradnji simbola hrvatskog zajedništva. Eto, vidjeli smo reklamu za Vukovar. Čuo sam, gospodine Podrug, da ste baš vi predložili zajedničku nogometnu utakmicu Hajduk Dinamo, otkud će sredstva ići za vukovarski vodotoranj. Da, i vjerujem da će se to dogoditi, vjerujem da će svi vijećnici grada Splita, Skupštine Zagreba, svi doći u svom trošku i svi dati priloge i pokazati zajedništvo i u Vukovaru, a i pokazati da nam sportski idoli mogu biti uzori i u drugom smislu. Sportske utakmice su sport i mi smo vam temperamentni, možemo se malo i zavaditi, malo ako treba i vriđati na utakmice, ali iza utakmice mi Hrvati smo braća i znate, ja sam odgojen u ambijentu. Naprijed plavi, na čelu su bili. Slušajte, naprijed plavi, na čelu su bili, Hrvatska se od Srbije dili. Ili HDZ je u moje vrijeme 90. značilo Hajduk i Dinamo zajedno. Ja vjerujem da će nova uprava Hajduka zajedno sa Dinamom uz pokroviteljstvo hrvatskih branitelja svih nas prihvatiti ovu inicijativu i vrlo brzo odigrati tu utakmicu u Vukovaru. A šta će vikat na stadionu? Hoće opet onda nam prigovarati? Za dom spremni svi. I jedna, mislite, i druga, i treća tribuna. A pazite sad, da vidimo... ovo je slobodna zemlja, mi poštujemo sva pravila, ali prvenstveno nam je najvažnija sloboda javnog govora. A pogledajte vi sada norijadu u Dubrovniku. Slijede snimke kolega sa Dubrovačkog dnevnika. Oh!
Medijski se stvara dojam da je nešto zabranjeno, što zapravo nije ni po kom zakonu zabranjeno, a onda mladi shvaćaju. Zabranjeno voće je najslađe voće. Pa imamo maturante u Dubrovniku, pozdravljam vas dečki, držite se. Imamo maturante u Zagrebu, maturantice, imamo u Karlovcu, Osijeku, Rijeci, na Širokom Brijegu, u Mostaru, koji onda zapravo prkose. To je jedna ovako pojava koja se može svesti pod mladenački bunt, ali činjenica je što više mladima nešto braniš, oni će po svom. Slušajte, da hrvatski narod nema nacionalnu svijest, mi ne bi imali državu. Mi državu imamo, zahvaljujući sigurno Božjoj pomoći i činjenici da je Sveti Otac Ivan Pavao II. Izuzetno volio Hrvate i priznao nas prije nego sve druge zemlje, što je napravljen jedan presedan, ali sa krunicom oko vrata, sa molitvom, mladež slična ovim momcima i curama na početku svog života su otišli u rat s pozdravom za dom spremni, koji nije bio samo pozdrav HOS-a, to je bio pozdrav cijelog naroda i naših majki, očeva, braće, sestara, gardijskih brigada i svih. I apsurdno je da smo mi došli u poziciju da danas ovisimo o nekom milicioneru, o nekom redikulu u nekom onakvom portalu ko što je Indeks i on paraobavještajnom i slično. I oni su nam nametnuli jedan osjećaj koji ste vi dobro rekli kao da je nešto zabranjeno, što uopće nije zabranjeno ničim, ni jednim zakonom, ali je tugno, tužno je ipak. I ja koristim ovdje priliku, nedavno sam bili ste i vi zajedno sa mnom na jednom veličanstvenom skupu svih HOS-ovaca, vidjeti te momke nakon 20 godina zajedno koji su često otišli različitim putevima, mi pravaši smo tako malo čudni, često i svadljivi, tvrdoglavi i tako dalje, kad smo se okupili svi zajedno sa onom jednom osnovnom porukom, kad smo došli u poziciju poručiti svima, ja u ime njih mislim da mogu ovdje poručiti svim vlastima, pa i ovoj sadašnjoj vlasti koju držimo svojom, ali načinom kako se ponaša ih moramo dati. Za sad ću se ipak zadržati na žutom kartonu, pa žuti karton i kazati, gospodo draga, ne možete vi nas koristiti samo u predizbornoj kampanji i kad barut puca i kad treba, kad se vi sakrijete u svoje fotelje, pobiginete ko zna gdje, onda takvi momci kao ovi goloruki mladi s puškama i sa pozdravom za dom spremni, ne da kome smetaju, nego im se svi dive. Ali kad, kad se barut ohladi, onda se očekuje da mi ovo sve zanemarimo, da se odreknemo. Ja ću sad opet braniti gospodina Karamarka, ne zato što to moram raditi, nego zato što smatram da je to naprosto pravedno. Čovjek, tražili su ga, evo i danas imamo slučaj zahtjeve za nekakvu interpelaciju glede ministra Hasanbegovića, tražili su od Karamarka da smijeni ministra Zlatka Hasanbegovića. Najpopularnijeg ministra, ministra koji ide u Split, ode na Lovrinac, kod križa položi vijenac svim hrvatskim braniteljima, ode kod Bošnjaka, pokloni se Bošnjacima, na vlastito inzistiranje ode, položi vijenac za HOS-ovce. I sad oni traže smjenu takvog ministra. A Tomislav Karamarko ne samo da kaže ne dam tog ministra, nego ode na Bleiburg svake godine. I onda ga napadaju, napadaju mu obitelj, izmišljaju afere, pakiraju i mi bi sad trebali nasjest opet na takvu priču, a ja vas molim za komentar. Nažalost, često nasjednemo, jer gledajte, ono što treba pozdraviti, pokroviteljstvo nad Bleiburgom koje je vlast napravila isti čas predsjednik Sabora, odlazak praktički cijele garniture na Bleiburg, što je apsolutno za pozdraviti i ponosan sam što imam takvu vladu i u tom smislu im apsolutno dajem podršku. Ono što ja nikako ne mogu prihvatiti je činjenica da oni, tako i mi svi zajedno, igraju neku tuđu igru. Zašto? Jer u nas je oporba nametnula ritam. Umjesto da na vidjelo iziđe cijeli kriminal koji su radili kroz ove 4 godine, i Milanović i njegova obitelj, i Ostoja Ranković i njegova obitelj, i ogroman broj ministara. Ivan Vrdoljak. Ej, oni štite svoje privilegije i mi to ne znamo glasno i jasno reći. Pogledajte što se događa sa ovim nesretnim Stipom Mesićem. Ja sam s njim toliko bavio da mi sad uopće nije zanimljiv. To je čovjek koji smo morali deložirati kad je smijenjen sa mjesta predsjednika Sabora. Izgleda da će mu i sad, dobro mu je Brkić rekao, treba tu kesticama nositi hranu, opet ga treba deložirati. To su ljudi navikli na privilegije. I oni cijelo vrijeme imaju privilegije od kad su se rodili. Nikad ništa nisu radili. Komunizam je nešto najveće zlo u ljudskoj povijesti. To su demagozi koji sve što imaju su ukrali, prevarali, nikad ništa nisu radili. I sad gledajte, umjesto da im se podvuče crta
i svede račun, postavi račun i za izdaje i za kriminal, oni napadaju interpelacije, smjena Karamarka, smjena Hasanbegovića i slično, ali se ja čudim, ja se opet čudim i pitam ko je u ovoj zemlji na vlasti. Moram, ja, moram, ja nekad moram, imam osjećaj da SDP je na vlasti. Da, da se mi branimo od koga. Moram vas vratiti na Mesića, makar ste puno toga govorili o njemu. Zamislite sad vi, Stipe Mesić napada Tomislava Karamarka i kaže, Stipe Mesić, zamislite da je moja žena ili član uže obitelji sudjelovao u tako nečem. A onda se ja sjetim Termi Zagreb, direktorice Saše Mesić. Sad ja ne ulazim, jedino ako mu Saša Mesić nije kćerka, ali navodno mu je kćerka. I onda imate, dakle, projekt koji nikada nije zaživio, financirala ga je INA, njegovog prijatelja Savkinog zeta Tomislava Dragičevića. I sad vi zamislite da Stipe Mesić tako nešto govori. A riječ je o neviđenom kriminalu. Mislim, stvarno mi nije jasno. Slušajte, pošto sam se s njim bavio bezbroj puta, pa sam zadnji put u vašoj ovdje emisiji rekao da onog časa kada ga uhapse ću napraviti jednu prisegu koju sam dao, vjerujem da ću to ipak dočekat. Najbolji odgovor na to će biti ko je Stipe Mesić u nečem što ću ja ovdje ekskluzivno pred cijelom hrvatskom javnosti reći. U trenutku kad Ivo Sanader došao na vlast, iza Ivice Račana, kad je Ranko Ostojić kao ravnatelj policije smijenjen, a milošću ili voljom ili koordinacijom sa Ivom Sanaderom postavljen upravu s famozne Slobodanove Dalmacije, koja nisam nije puno se makla od tog izjave Slobodanove Dalmacije, ogorčen, zamislite, tog velikoga profesionalca što je toliko kažnjen da od ravnatelja policije postaje član uprave jedne medijske kuće, meni osobno, ja to sad kažem upred cijelom javnosti, je kazao, jer sam radio u vojno-obavještajnoj službi, pa znam puno toga što se događalo i tako dalje, da je smijenjen zbog toga što je otkrio da je ured predsjednika Stipe Mesića centar svih kriminalnih djelatnosti u Hrvatskoj državi, od kriminala s naftom, drogom i mnogi drugi međunarodni kriminalni organizacije. Samo malo da ponovimo. Da, to je vama rekao sadašnji Ostoja Ranković, tada sam ga još zvao Ranko Ostojić, meni osobno. On je vama rekao da je Mesićev ured centar da organiziranog kriminala. A da ne bi ispalo da ja sam sad ovo iz čista mira izmislio, ja sad imam snimku koju sam u to vrijeme na lokalnoj televiziji, TV Jadran to izjavio uveče na televiziji i pozva Ostojića da to demantira, ako nije istina, jer ćemo opisati sad gdje smo bili i kako smo se našli. Nikad nije demantirao, pa volio da sad demantira. On će najvjerojatnije sad odgovoriti, recimo, on, znate čime se on junači? Prije par dana u jednoj emisiji kaže da je Ivo Baldasar toliki desničar da pomaže malonogometni klub u Stanik. A to je jedan malonogometni klub kojem sam predsjednik, koji je sada pobjednik druge lige u Jug i igra kvalifikacije za prvu ligu. Momci fantastično igraju nogomet. Imam majicu. Fantastično igraju nogomet, a zamislite taj silnik komunistički gradonačelnika optužuje a da nas pomaže, a ja kažem opet, nažalost, zato što sam ja predsjednik toga kluba, taj klub je cijelo vrijeme diskriminiran. A šta bi trebao pomagati, dokumentu ili gong, ne razumijem. A da, to bi bilo za pohvalu, da se slučajno zovemo Proleter, vjerojatno bi od njega dobili novac. Da, ali mislim, kad ste već kod gospodina Baldazara, zanimljivo je nešto rekao na presici, kolega Tomaš mi je skrenuo pozornost na to, to ćemo i pustiti sljedeći tjedan. Otprilike rekao da je ova vlast, govorio je o kulturi i posjetu Hasanbegovića, u zadnjih 48 sati za splitsku kulturu učinila više nego Milanovićeva vlada za 4 godine. Eto. Znate što ću reći? Ja sam predstavnik najdesnije hrvatske političke stranke. Ivo Baldasar je dojučer bio SDP-ovac, sad je izbačen. U ideološkom smislu mi se razlikujemo oko nebo i zemlja. Kad pričamo o Titu, on je za njega veličina, za mene je najveći zločinac. Ali kad se govori o sadašnjosti, o trenutku, o hrvatskim braniteljima, ja mu u ime svih branitelja moram dati počast da sve spomenike od 4. brigade, 9. bojne HOS-a, sada 72. bojne, i sve što treba hrvatskim braniteljima, taj se čovjek ponaša izuzetno korektno. Sad ću dati jednu poruku cijeloj Hrvatskoj. Split je u mnogo čemu čudan grad. I do jučer su ga zvali Crvenim grad. Ja mislim da je on sad glavni hrvatski grad. I mi najdesnije nastupamo i najžešće nastupamo. S druge strane, splitski stari komunisti su bili najveći jugosloveni orjunaši. Vidite, mi smo sada, i to je što Ivi treba priznat, a to je jedini razlog zašto su ga ovi makli, ja ne ulazim u njihove odnose, niti me briga,
Taj čovjek je pokazao da mi možemo zajedno, bez obzira na razlike, cijeniti one temelje na koje se poziva i Hasanbegović. I znači onda su zagovornici politike, mi ili oni, odmah mu skinuli glavu. Nažalost, to su, apsolutno to odgovorno mogu reći, sadašnje vodstvo SDP-a predvode protivnici, mrzitelji Hrvatske države. Jedini i glavni razlog zašto su oni smijenili i srušili i cijelu tu organizaciju, a posebno i u Baldasara, je jedan korektan i normalan odnos prema Domovinskom ratu. Što bi drugo hrvatski, bilo koji gradonačelnik treba napraviti, nego se pokloniti hrvatskim braniteljima? Ajmo sad vidjet... nešto vrlo zabavno. Naime, danas je iz Sabora uvaženi predsjednik Hrvatskog državnog sabora, gospodin akademik Željko Reiner, izbacio Nenada Stazića, Neđu Stazića. To nećemo puštati. Zamolili su me ljudi osjetljivih živaca i koji imaju problema sa srcem da više ne puštam Stazića, ali ćemo pustiti jednu drugu snimku iz Hrvatskog državnog sabora. Možemo se malo i šaliti u bujici, ljudi to vole, petak je uoči vikenda. A oprostite, pošto slika sama sve rekla, ja ću nešto drugo komentirati. Je li Stazić izbačen trenutno ili doživotno? Ne, trenutačno izbačen. Samo trenutačno. Da. Ali niste vidjeli onu jednu zgodnu facu, našu predstavnicu u Ministarstvu vanjskih poslova? E, to je ono što ovoj vlasti ne mogu oprostiti nikako. Uh-huh. Je li moguće da domoljubna opcija podržava Vesnu Pusić, čer ustaškog časnika? A dobro, možda i zaslužuje, obzirom da otac cijeli rat bio ustaški časnik, možda ipak zaslužila da predstavlja Hrvatsku Ujedinjenih narodima. Vidite, to je zanimljivo. Kako to mislite? To je zanimljivo. Njen otac je zaista bio ustaša. Ali to njoj niko ne prebacuje. Stipe Mesić piva ustaške pisme. Njemu niko ne prebacuje. To dobro, je zanimljivo. Za Mesića sam čuo jednu zanimljivu dosjetku da sad kad su ga deložirali, kad će biti beskućnik, da možda ode u Australiju i ponovo zapjeva da se vrati s kakvim čekom. Do, ali se mi moramo pitati zašto on ne odgovara za tu zlouporabu, zašto on ne odgovara za one stanove, zašto on ne odgovara za INU, za ćerku, za cementare i za sve drugo. On glumeć žrtvu opet napada. Mi se vječito branimo. Mislim, ja, dopustite, ja sam ko pravaš, preblizak mojim dragim prijateljima Hosovcima. I ja mislim da je zaista krajnje vrijeme došlo da se mi u Hrvatskoj trebamo prestati bilo kome ispričavati. Mi moramo promijeniti Ustav. Ja da sam imao sreću biti u Saboru, kao što sam očekivao, ali nažalost su me prevarili, moram to nažalost reći. Recite mi, zašto vas nema u Saboru? Pazite, sigurno bi bilo zabavno vidjeti u najmanju ruku i ozbiljno i zabavno vas, Stiva Culeja, Glasnovića, kako obračunavate sa, recimo, Stazićem ili Pupovcem. To bi bio gušt. Ja se bojim... A dobili ste poprilično glasova. Da, šta je to bilo? Da, ja se bojim da u Saboru nisam, zato što mnogima koji su tamo očito sa nekim teretom na leđima ne bi odgovaralo ovako otvoreno i jasno govorenje. Jer, gledajte, ja da sam u Saboru, kad ona jedna osoba koja će, kakva smo mi država sutra moguće biti u Ustavnom sudu, pozdravlja smrt fašizmu, sloboda narodu, ja bi sigurno pozdravio Za dom spremni, svaki bi razgovor i nastup započeo i završio Za dom spremni. Za dom spremni je hvaljen Isus i dobar dan, a smrt fašizmu je uvreda i provokacija. Crvena zvijezda petokraka je oznaka po kojem je rušen Vukovar, kojim smo mi ubijani. A mislim, to je nevjerojatno čega mi se povlačimo. Ja imam bezbroj prijatelja u Saboru, časni i čestiti ljudi. A ja ne znam što se njima događa kad uđu gori. Koga se oni boje? Sjetuli se oni nekad ovih momaka koji su poginuli? Ja sam bio uvjeren da ću biti u Hrvatskom saboru, da ću na prvu sjednicu staviti zakon o lustraciji, da ću tražiti izmjenu u saboru našega Ustava i izbaciti sve one ideološke stvari iz Ustava. Zamislite apsurdnu situaciju da Ustavu nešto piše o fašizmu, antifašizmu i slično. Ma mi na državu imamo pravo zato što imamo na nju pravo, biološko pravo.
Znate kako su Njemci u svoj ustav stavili jednu odredbu kad su izgubili rat 45. S pozivom na Boga donosim ovaj ustav s vjerom i nadom da će to nekad biti ustav cijelog hrvatskog, njemačkog naroda. U uvodnoj rečenici hrvatskog ustava samo treba pisati s pozivom na Boga donosim ovaj ustav s nadom i vjerom da će nekad biti ustav cijelog hrvatskog naroda. Nikakvi Avnoha, Zavnoha i slično. Oni nisu temelj ove državnosti. Temelj državnosti je Domovinski rat. A naslonjen na 10. travnja dobre, kao klicu neovisnosti. Dajte da sad vidimo za kraj, da ne bi ostao dužan i maturanticama. Ovi dečki u Dubrovniku su ovako bili malo žešći, ali ima jedna prekrasna slika koja je ovih dana proputovala društvenim mrežama. Ima jedna ponosna profesorica, mislim da se preziva Domac. I sad ćemo vidjeti uistinu sjajne djevojke iz prve ekonomske škole koje su oduševile naciju. Jedna rečenica za kraj, iako mislim da boljeg komentara od ove slike ne možemo naći. Pravaška himna, Thompson je pjeva. Lijepo li je pravaš biti, majko, hvala ti. To je razlika između tih prostodušnih momaka i cura koji samo vole Hrvatsku, nas pravaša koji volimo Hrvatsku i spremni smo za to sve podnijeti. I ja molim one koji danas predstavljaju hrvatsku vlast na svim razinama da budu bar malo dostojni tih koji su dali živote, da bar malo sliču na ove momke i cure. Ako već nama pravašima spriječavaju ulazak u Sabor, da oni pokažu bar malo odlučnost u zaštiti nacionalnih interesa. Jer ovako, kad upalim televiziju, radio i Sabor, novine, medije, osim vas, u Splitu, Zorana Vrbatovića i ovako par izuzetaka hrvatskog tjednika u Zadru, ja imam osjećaj da se izbori nisu ni dogodili, ja imam osjećaj da se Hrvatska nije ni stvorila, ja imam osjećaj da živim u socijalističkoj republici Hrvatskoj, a ne u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Hvala vam lijepa, gospodine Poduh, na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Na kraju, evo, poseban pozdrav gledateljima Riječke televizije koji eto isto prate Bujicu i tamošnjim maturantima koje bi Ostoja Ranković najrađe zatvorio jer u komunizmu je bilo najnormalnije zatvarati djecu. Ovoga, imamo najavu i za sutra u Slavonskom Brodu otkriva se spomenik poginuloj djeci u Domovinskom ratu koje su pobili ovi Dodikovi iz takozvane Republike Srpske koji sada onako bjesomučno napadaju hrvatskog biskupa Komaricu. U 11 sati bit će otkrivenje tog spomenika. Tamo će biti prvi potpredsjednik hrvatske vlade gospodin Tomislav Karamarko i ministar branitelja Tomo Medved. A nedaleko od Broda u Klemovom rodnom Sibinju udruga policajaca 1991. Obilježava svoju obljetnicu. Tamo je neki turnir, pa evo, dečki su me zamolili da i to priopćim ovako javnosti. Imamo neke obavijesti i za sljedeći tjedan. Ima nekih događaja Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta. To ćemo objaviti u Bujici u petak. U svakom slučaju, pardon, u ponedjeljak. U svakom slučaju, Hrvatice i Hrvati, hvala vam na pozornosti. Vjerujem da ste gledali još jednu dobru Bujicu. Vidimo se u ponedjeljak u 20 sati i 5 minuta. Ugodan vikend.